Predsjednik i potpredsjednici Federacije donijeli su odluku o raspisivanju javnog konkursa za izbor i imenovanje članova Komisije za vrijednosne papire Federacije BiH. Obratili su se i Federalnom ustavnom sudu zahtijevajući utvrđivanje odgovornosti zbog toga što novi članovi komisije nisu imenovani čak 4 godine. Posljedice su to što ni jedno preduzeće sa zajedničkim ulaganjem u Federaciji ne može povećati ili umanjiti svoj kapital, promijeniti svoj status te izdavati dionice. Problem je prepoznala i u njegovo rješavanje se uključila i međunarodna zajednica. Premijer Federacije kaže da će još uvijek aktuelna komisija za vrijednosne papire odgovarati ukoliko je donosila bilo kakve odluke koje su nezakonite ili ukoliko je zloupotrijebila svoje ovlasti. Tvrdi da vlada Federacije nije odgovorna za situaciju koja već godinama traje. Isključiva nadležnost za izbor članova komisije za vrijednosne papire je prijedlog predsjednika i potpredsjednika Federacije i donošenje odluke o imenovanju od strane parlamenta.